što po vama evo ovaj uspjeh znači za globalnu vidljivost i prepoznatljivost Hrvatske? Nema te PR agencije čak i u Hrvatskoj koja može načivati. Je li ovo i dodatan poticaj za ulaganje u stadion, nekako to i predviđa novi zakon o sportu? Je, mi smo tu donijeli, dakle, prvo što se tiče sporta, mi kad smo krenuli 2016. tad je proračun za sport bio 216 milijuna. Sad je on gotovo pola milijuna. Kada je trebalo stati za vaterpolo europskog prvenstva u Splitu, onda je država stala i dala više od 20 milijuna. Kada je trebalo stati iza Hrvatskog košarkaškog saveza za olimpijski turnir u Splitu, onda je država stala i dala više od 20 milijuna. Kada bude sada europsko prvenstvo u Hrvanju, onda ćemo isto stati za njih. Kada treba stati i za judo prvenstvo 2024, onda ćemo stati za njih. Kada treba stati i za snježne kraljice, za koje više nema toliko sluha kao što je bilo prije kod drugih aktera, onda će država stati za snježne kraljice. I radi Janice Kostelića, Ivice Kostelića i Ante Kostelića, ima sjajne nove generacije mladih skijašica i skijaša, gdje Hrvatska isto u biti čini čudo, u smislu i da je manje snijega i manje skijaških terena, ali se jedno i dalje u vrhu svjetskog skijanja. Što se tiče stadiona, mi smo dobili novi zakon o sportu, dobili široki konsenzus svih saveza u Hrvatskoj, riješili mnoga pitanja i nepravde koje su postojale, stvorili pretpostavke za ulaganje u infrastrukturu. U usvojenom proračunu projekcije za 2024-2025 predvidjeli sredstva. Ja sam rekao, stadion moramo ulagati ravnomjerno, nije sad poanta da se uloži samo u jedan stadion u Zagrebu, nego da se učini jedan širi napor i to kroz koncept blendinga ili premiksanja u financiranju, gdje će država dati nešto, gdje mora dati, u ovom slučaju grad Zagreb, gdje mora dati klub, gdje mogu dati sponzori, gdje ćemo dati, jer smo razgovarali sa gospodinom Čeferinom i gospodinom Bobanom, dobit ćemo sredstva UEFA, gdje je i FIFA spremna davati sredstva. Na taj način podići ćemo i sportsku infrastrukturu koja se odnosi na nogometnu razinu koja je primjerena. I realno, kad gledate, Hrvatska ima takve sportske dvorane za rukomet, za košarku, da imamo dvorane koliko god hoćete.